Luka Radivojević, poznati kao bivši dečko Miljane Kulić, otkrio je da se nekako uvijek nađe na pravo mesto u pravo vreme, te da je baš tada bio u etno selu u kojem radi njegov dobar drug. Dolazile su i neke anonimne devojke napucane. Filip Car i Zola su uzeli dva ili tri apartmana i radili su šta su hteli. Ja se nekako uvijek nađem u centru skandala, pa je to slučaj bio i ovaj put. Aleksandra je dolazila u etno selo dok je den bio sa Davidom na moru. Ona ga je varala sa carem, a znam iz priče da je bila ubeđena da je den vara u Crnoj gori. Moj drug je video i Milicu Veselinović. One su se smenjivale. Jednom je ona bila sa carem, pa onda Aleksandra. Nisu se odvajali tri dana i tri noći. Šokirao je Luka i dodao. Zato je Milica sve ispričala Aleksandri za cara da ga čeka. Pre njegovog ulaska, da bi bila sa njim kada dođe. Ali Aleksandra je isto to htjela, pa su bile lažne prijateljice. Nema tu ni p od prijateljstva. Ja sam ubeđen da one znaju jedna za drugu, ali čute. Mene najviše šokiralo to foliranje Aleksandre kako voli Dena, a ovamo dok on nije tu, a ona sa carem u apartmanu. A mala Milica je posebna priča. Ne mogu da razumijem koliko se devojke ponižavaju. Ovo je postalo strašno. Zaključuje Luka